Zagrebačku županiju čini 9 gradova, 25 općina i više od 300.000 stanovnika. Gospodarski gledano u samom je vrhu razvijenosti u Republici Hrvatskoj. Koji su natječaji za poduzetnike i obrtnike u tijeku? Kakve se potpore mogu dobiti i kakvi su gospodarski pokazatelji u toj županiji? Reći će nam naši gosti. To su Damir Fašajić, pročelnik Ureda za gospodarstvo Zagrebačke županije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I Ivan Leščić, potpredsjednik Obrtničke komore Zagreb. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Leščić, predsjednik ste Obrtničke komore i sami ste obrtnik. Kako je danas biti obrtnik u Hrvatskoj? Pa mogu vam reći, obrtnik u današnje vrijeme, dobro je biti s obzirom na ove promjene koje su zakonske regulative nastale i reforma koja je porezna prisutna kod nas, ali ima i problema, naravno, kao i uvijek, to je i radna snaga i ostali nameti koji su prisutni kod nas i situacija oko plaćanja, naplate svojih potraživanja. Jeste li kada koristili neke od potpora koje se nude? Pa jesam, ja sam koristio potpore od strane županije, znači županijske potpore, to su potpore koje mi pomažu u nabavi opreme i strojeva. Jeste li povlačili evropska sredstva? Nisam, jesam aplicirao, ali još nisam uspio dobiti, s obzirom da je to bilo prošle godine. Aplikacija, ali eto, to je bil brzi prst. Na tome smo uspjeli proći, ali bilo je poništen natječaj, pa zatim smo išli na drugi krug natječaja. Tad je bilo brzo dosta, znači ko će prije predati na poštu, tad smo mi predali 10 sati i 2 sekunde, eto, nažalost nismo prošli. Gospodine Fašajić, evo čuli smo, uvijek je ta procedura malo kompliciranija, pogotovo za ljude koji možda se evo i prvi put susreću sa nekim tipom natječaja. Na koji način županija tu izlazi u susret? Što je recimo sada u tijeku od natječaja? Pa evo, prije svega ja moram reći da su naše potpore usmjerene prema malim i srednjim poduzetnicima, znači ovima do 20-50 zaposlenih. Želimo prije svega njima pomoći. U ovom trenutku u Zagrebačkoj županiji otvorena su 2 natječaja. Jedan natječaj je dakle kroz kreditnu liniju, kreditom do uspjeha. Tu dakle subvencioniramo kamatu na poduzetničke kredite. Dakle, poduzetnici uzimaju kredite u bankama, a Zagrebačka županija u suradnji sa Ministarstvom gospodarstva subvencionira kamatu u ukupnoj visini od 4% za proizvodne djelatnosti i od 2% za uslužne djelatnosti. Također još jedan natječaj koji je sada evo i u tijeku je natječaj za nastupe na sajmovima. Dakle, ako poduzetnik odlazi na sajam, izlaže svoju robu, proizvod u inozemstvu ili u Republici Hrvatskoj, može za to ostvariti županijsku potporu. Moram istaknuti da su i zatvoreni već određeni natječaji koji se analiziraju i uskoro će biti i dodijeljena im sredstva. To su natječaji koji idu prema početnicima, za poticanje konkurentnosti za proizvodne djelatnosti i za uslužne djelatnosti. Vaš obrt se čime bavi? Radili se o nekoj proizvodnji? Da. Obrt se bavi proizvodnjom metala, gume i plastike, to jest radimo komponente, sklopove za prvu ugradnju. To su za poljoprivredne strojeve, automobilska industrija i ostalo. Da li izvozite? Ne direktno, nego indirektno. Kako ste zadovoljni poslovanjem? Mislite li se širiti? Samo poslovanje, zadovoljni smo s time da eto, povećava se promet, imamo 16 zaposlenih, tako da mislimo ići na modernizaciju, uvođenje novih tehnologija. Mi imamo već neke nove tehnologije u svojim proizvodnim procesima, ali idemo i nabavu novih tehnologija. S obzirom kako je vrijeme pred nama koje nas gazi, a to je digitalizacija, uvođenje i novih tehnologija, a i modernizacija koja je prisutna. Tako imamo znači industrija, jednostavno konkurencija nas tlače na tome da moramo ulagati u nove tehnologije. Uvijek svaku županiju i svaki ured za gospodarstvo veseli kada je što više proizvodnih pogona i obrta koji se bave proizvodnjom. Koliko je takvih u županiji i na koji način potičete? Pa veliki je dakle broj proizvodnih djelatnosti, jasno, prema ukupno tvrtki koje su predale financijska izvješća u FINA-i imamo oko 8.500 tvrtki koje posluju. Velik broj dakle ostvaruje dobit, što nas veseli. Ono što mi potičemo kod proizvođača, kod proizvodnih djelatnosti je upravo ta nabava nove opreme, strojeva i tu pomažemo sa 100.000 kuna
dakle dajemo potporu. Mislim da je to jedna vrijedna potpora, naravno sukladno i proračunskim mogućnostima županije, ali ja mogu reći da sigurno vjerujem da koliko sam pratio druge županije da smo tu najviši u tim iznosima potpora. Ukupno za poduzetnike mi odvajamo oko 10 milijuna kuna potpora, dakle koji idu direktno za nabavu opreme, kroz subvenciju kamata, dakle vjerujem da smo po tome jedna od najboljih županija. Gospodarski gledano ste i u samom vrhu razvijenosti, naravno najviše možda i zbog Svete Nedelje i Samobora. Pa tako je, da, u pravu ste. Kažem ponovo, kada promatrate pokazatelje financijske, u vrhu smo po prihodima, dakle naši poduzetnici su stvarili najveće prihode iza grada Zagreba, naravno. Zatim po broju zaposlenosti smo 3. ili 4. Primorsko-goranska, Splitsko-dalmatinska su nešto ispred. Po ostvarenoj dobiti smo u samom vrhu, dakle poduzetnici posluju vrlo rentabilno u našoj županiji, što je gospodin Leščić kazao, a mi evo nastojimo kroz te naše potpore, ali i kroz primjerice ulaganja u komunalnu infrastrukturu u poduzetničkim zonama, pokušavamo poduzetnicima olakšati, odnosno omogućiti, osigurati i sredstva, ali i infrastrukturu da oni mogu ulagati na području Zagrebačke županije. Ulaže se svugdje, dakle, ali ovaj zapadni dio Zagrebačke županije je malo razvijeniji. Tu je i blizina granica sa Slovenijom, Samobor i Sveta Nedelja vjerojatno prednjače u tome, ali tu je i Zaprešić, tu je Velika Gorica, a kažem, evo i ovaj istočni dio se budi, ulaganja su i u Ivanić-grad, poduzetničku zonu, Rugvica također ima svoju poduzetničku zonu gdje dolaze investitori, tako da mislim da će se i taj dio krenuti još značajnije razvijati. Gospodin Leščić, isplati li se danas u Hrvatskoj proizvoditi? Kad vi sad ukalkulirate sve te svoje ulazne fakture, izlazne, doprinosi za radnike, porezi, sve ovo što morate platiti, što vam zapravo na kraju ostane? Pa isplati se, moram priznati da se isplati, gledajte, bez razlike na sve one obaveze koje mi imamo prema društvu, prema zajednici, kao što je lokalna ili državni nivo, uvijek ostaje, mislim, morate racionalno raspolagati sa sredstvima, znači, ali biti sad najvažnije tu tehnologija. Znači, tehnološki kako ste opremljeni, onda možete i konkurirati i tad možete više i zaraditi. Potpredsjednik ste ujedno Obrtničke komore Zagreb. Kojih obrta više zapravo nema na tržištu? Pa gledajte, dosta je onih uslužnih obrta odumrlo, evo to je, na primjer, dimnjačar. Recimo jedno zanimanje koje jednostavno nema, pa imate i krojača, ne, pa imate proizvođača cipela, ne, nemate više takozvanog šustara. Ne. Što je sa učenicima? Koliko su oni zapravo zainteresirani uopće upisivati? Pa gledajte, mi smo zajedno sa gradom Zagrebom, županijom i Obrtnička komora u jednom projektu, to je obrtnička strukovna zanimanja, gdje imamo svake godine sajam obrtničkih strukovnih zanimanja gdje prezentiramo djeci 8. razreda, gdje oni dolaze sa grada Zagreba, županije, da mogu vidjeti na licu mjesta koja su to zanimanja, što ta zanimanja nose. Znači ono što se može opredijeliti, da li je to, ne znam, trgovac, kad se tiče uslužnih djelatnosti, frizer, da li je to u građevinske struke, zidar, tesak, krovopokrivač ili metalac, znači što znači biti CNC operater, što znači biti u metalstvu zavarivač, pa može na licu mjesta probati simulatorom zavarivanja. Ta zanimanja su i dalje vrlo tražena, nema ih na tržištu. Da, jesu tražena zanimanja. Evo, mi smo isto kroz jedan projekat Hrvatskog zavoda za zapošljavanje obučavali svoje radnike, prekvalifikaciju radili da dobijemo stručnu radnu snagu sa certifikatom, to je zavarivač. I ovdje putem se zahvaljujem Hrvatskom zavodu za zapošljavanje što nam je izašlo u susret. Imate li možda nekakvu konkretnu brojku koliko u ovom trenutku nedostaje radnika na području Zagrebačke županije? Ja nemam brojke, moram priznati, to je taj statistički podatak, ali puno, uglavnom dosta potrebe postoje upravo za zavarivačima te metalske struke. Tržište se mijenja,
dolaze neke nove tehnologije, nove mogućnosti. Koliko županija je to prepoznala? Što je sa poduzetničkim zonama, sa nekim inovativnim centrima u kojima se razvijaju neki sasvim drugi obrti, neka sasvim druga poduzeća? Pa tako je. Što se tiče poduzetničkih zona, evo ja sam istaknuo da imamo značajnija ulaganja, dakle investitori dolaze, ali i opremamo poduzetničke zone komunalnom infrastrukturom. Prije svega naša razvojna agencija koja djeluje u sklopu Zagrebačke županije pomaže pojedinim gradovima i općinama kod prijave na projekte, znači na europske projekte, i gradovi i općine se javljaju na natječaje i ulažu u cestovnu infrastrukturu, kanalizaciju, opremanje tih zona, tako da poduzetnik koji je zainteresiran može doći i krenuti sa gradnjom. Naravno, opet gradovi i općine daju određene povlastice u vidu oslobađanja plaćanja komunalnog doprinosa, komunalne naknade, daju povoljnije cijene za zemljišta, tako da privlačimo dakle zajednički te investitore. Što se tiče obrazovanja, ja moram istaknuti jedan projekt u Zagrebačkoj županiji koji smo pokrenuli, a to su centri kompetentnosti u strojarstvu, u elektrotehnici i robotici. Dakle, cilj je obrazovati školarce, dakle koji idu u srednju školu, da budu na visokoj razini obučenosti. Ti centri kompetentnosti treba će se dakle ugraditi najnovija oprema i nastavnici, ali i u suradnji sa poduzetnicima educirat će se dakle školarci da budu spremni odmah krenuti u posao i da budu kod poduzetnika i da mogu im obavljati poslove i da taj način da poduzetnici budu i obrtnici i trgovačka društva konkurentniji na tržištu. Dakle, cilj nam je kompetentna radna snaga. Taj centar kompetentnosti je vrijednosti oko 100 milijuna kuna, naravno opet trebao bi se sufinancirati sredstvima Europske unije, ali jedan dio značajan bi trebala uložiti i Zagrebačka županija. U tijeku je znači projektiranje, to će biti škola i u Velikoj Gorici i škola u Samoboru i jedna škola u Dugom Selu. Međutim, iz cijele županije učenici će ići planje na obrazovanje, na učenje, dakle u taj centar kompetentnosti, i na taj način smatramo da ćemo proizvesti, da tako kažem, kvalitetnu radnu snagu koja će onda biti na korist našim poduzetnicima. Gospodine Leščić, onda dolazimo do onog težeg dijela, a to je kako te obrazovane i stručne ljude zadržati u Hrvatskoj, a ne da evo recimo sa svim ovim znanjima u koji smo u njih uložili odu recimo u Njemačku. Može se to stimulacijom, znači ako se kao takve obrazuju, kroz obrazovanje ćemo postići tu kvalificiranu radnu snagu koju ćemo moći adekvatno nagraditi. Što je sa plaćama? Mogu li one biti veće u tom proizvodnom sektoru? Pa gledajte, one mogu biti veće, ne da ne mogu, ali stvar je tome koliko je tržište zahtjevno. Naime, tržišna utakmica na nivou, mi smo Evropska unija. I više to nije zatvorenog tipa, već je otvorenog tipa, tako velika je konkurencija prisutna, ali pomalo pomak može se ostvariti i veća plaća. Gospodine Fašajić, jesu li možda najavljene neke veće značajnije investicije u nekom narednom periodu u vašoj županiji? Pa je, najava ima, vjerojatno ste i već bili i vi upoznati, čuli ste da jedna avioindustrija FAK znači otvara i otvorit će investiciju u Jakovlju, priprema se prije svega prostorno-planska dokumentacija, tu sudjeluje naravno i Zagrebačka županija u suradnji sa općinom Jakovlje, ali imamo evo investicija niz drugih u Rugvici, do sad je otvoren, kao što znate, i IKEA i Outlet centar, sada i ponovo jedna tvrtka Bajkmont. U poduzetničkoj zoni u Pisarovini, moram spomenuti, također značajan broj investicija je do sada otvoreno, ali i u najavi je jedno 5-6 novih investitora koji su kupili zemljište i koji iduće godine planiraju krenuti sa investicijom. Dakle, to je nama zaista drago i radimo sve ne bi li privukli, kažem, još veći broj investitora. Oni dolaze i iz grada Zagreba, primjerice, dakle imate tvrtke koje nemaju dovoljno prostora u gradu Zagrebu i traže zemljište i prostor za ulaganje na području Zagrebačke županije. Mi smo dobro prometno povezani, imamo dobru cestovnu infrastrukturu, željeznica,
jedan dio se i obnavlja željeznice, tako da ja mislim da će biti još veća zainteresiranost poduzetnika, naravno i izvan zemlje, ali i tu iz grada Zagreba, koji će se nastojati širiti i uvijek im je, dakle, treba im osigurati prostor, zemljište, povoljne uvjete za ulaganje i vjerujem da će biti još investicije. Gospodine Lešić, koliko su početnici, obrtnici, poduzetnici zainteresirani za ulazak u svijet poduzetništva? Moram reći da se ove godine dosta zainteresiranih mladih, to je ovo preko projekta samozapošljavanja, znači ovo što Hrvatski zavod za zapošljavanje provodi projekte i po županiji, i po gradu Zagrebu, ali i po čitavoj Hrvatskoj, ima dosta porasta novih obrta i na području grada i na području županije. Na koji način ih potičete? Pa imamo posebnu mjeru za početnike, a imamo također i jedan program putem također u suradnji sa Zavodom za zapošljavanje, gdje ove koji žele otvoriti novu tvrtku još se dodatno obrazuju. Naša razvojna agencija ih prati, mentorira i još dodatno, dakle, oni dobivaju od Zavoda za zapošljavanje određena financijska sredstva, a dio će dobiti i od razvojne agencije u sklopu ponovo jednog europskog projekta. Dakle, na taj način im osiguravamo u startu oko 90.000 kuna sredstava s kojima oni kreću, pokrivaju svoje troškove poslovanja u startu prvoj godini, a naravno kasnije ih se i prati kroz razvoj i kasnije se mogu javiti nama opet na ove druge potpore kad krenu, dakle, redovno poslovanje, opet mogu ostvariti potpore za strojeve, za opremu i slično. Koliko je onih koji zapravo, nažalost, odustanu i zatvore obrt? A gledajte, naime, nama je najvažnija edukacija. Mislim da bi trebalo te ljude isto koji počinju, ulaze u svijet obrtništva ili poduzetnika, što više educirati. Naime, moraju biti svjesni da oni su porezni obveznici. Oni nakon godinu dana ona sredstva koja dobe potroše, ali onda se neki izgube, neki jednostavno nemaju nekakve smjernice i tu odustaju od toga. Ima i toga, ali eto, mislim da bi trebalo što više poraditi na edukaciji. I za kraj, u kojem smjeru će se Zagrebačka županija razvijati kada je gospodarstvo u pitanju? Pa evo, mi se nadamo dakle, da će ponovo, kažem, dolaziti i nove investicije, novi investitori. Prije svega ono što vidimo, imamo potencijala u prerađivačkoj, dakle u prehrambenoj industriji, u metalnoj industriji, drvna industrija je u Zagrebačkoj županiji snažna. Također, evo, logistika i trgovina isto kod nas ima niz, dakle, djelatnosti u kojima se županija može profilirati, ali kažem, to su jedne od najbitnijih i dalje ćemo pokušati stimulirati proizvođače, osigurati im dodatna sredstva, osigurati da imaju, dakle, mogu ulagati u naše zone. I ja se nadam, kažem, evo, da zaista će imati i efekta. Do sad je imalo, a nadam se i u budućnosti. Ako ništa drugo je ovi iz Zagreba možda da presele u neki od gradova županije, ako ništa, život je jeftiniji u svakom slučaju. U svakom slučaju, evo, i to je i poziv, dakle, Zagrebčanima i ovih da se premjeste i presele u Zagrebačku županiju. Zaista je prostor divan, evo. Još samo da profunkcionira ova prometna povezanost u smislu brze željeznice, autobusa. Da, to je izuzetno bitno i ja se nadam da će i to krenuti. Hvala vam lijepo na razgovor. Hvala vama. Svaki dan uživo o relevantnim temama.